Uoči najhumanije večeri u Srpskoj, predsjednica Republike sastala se sa ambasadorima misije koja ima samo jedan cilj, najmlađima sa poteškoćama u razvoju pokazati da nisu sami, a građane Republike Srpske okupiti u akciji prikupljanja sredstava za izgradnju dnevnih centara u Banja Luci i Trebinju. Kao i svaki sastanak na visokom nivou, i ovaj je počeo himnom akcije. Sastanak je poslužio kao proba prije generalne probe i centralnog događaja koji svu pažnju usmjerava na njih. Jel imate tremu? Kakva trema, vi ste već poznati umjetnici. Kada je cilj jasan, mjesta tremi nema. Ja se osjećam jako počešljeno što ću da pomognem djeci koji imaju poteškoće u razvoju. Da, drago mi je što učestvujem u ovoj akciji. Drago nam je što možemo pomoći djeci. Ako pomognem nekome, ja se bolje osjećam i onima. A alat kojim će pomoći svojim vršnjacima imaju samo oni, talenat. Neko će pjevati, neko će plesati, neko će svirati. Učili smo od prošle godine da upravo djeca, talenti, mladi, naši talenti širom Republike Srpske budu zajedno sa institucijama da bi ova akcija uspjela. Da akcija uspije, ove godine će pomoći 160 mališana ne samo iz Republike Srpske, već i iz Srbije i Poljske. Sve njih okuplja ista ideja, izgradnja dnevnih centara u Banja Luci i Trebinju za djecu sa poteškoćama u razvoju. Ono što je bitno reći jeste da će i djeca koja su u našem udruženju i svim drugim udruženjima moći da koriste usluge ovih dnevnih centara i da je zato veoma važno biti podrška. Podršku su dobili i predsjedničini partneri. Nakon razmjene savjeta, lijepih riječi, pohvala i aplauza, palo je i fotografisanje.